2012. i na to nas znanstvenici upozoravaju već jako dugo, čak i predugo. Međutim, još uvijek imamo vremena za odreagirati. I upravo ono o čemu ćemo danas govoriti, sve ono što danas razgovaramo je u biti samo jedan odličan okvir za konkretne korake koje možemo poduzeti u, evo, nadam se, bliskoj budućnosti kako bismo osigurali kakvu takvu budućnost za našu djecu, djecu njihove djece i budućnost cijele naše planete. Da se veliki dio kopnenih površina našeg planeta i morskih površina promijenio tijekom godina. Mi često kažemo da je velik dio tih promjena uzrokovano djelovanjem čovjeka. No željela bih promijeniti možda barem donekle taj diskurs i reći da to je sigurno povezano sa načinom na koji živimo, sa ljudskim vijekom, sa gospodarstvom koji razvijamo, sa činjenicom da se svjetsko gospodarstvo povećalo 4 puta u posljednjim desetljećima, svjetska trgovina i 10 puta. No ta svjetska trgovina je, tako su i mene učili i to je moja struka, donijela mnogo blagodati. Razvoj gospodarstva je donijelo mnogo blagodati u zdravstvenom, obrazovnom, gospodarskom smislu, u kvaliteti života. I rješenje koje govori o zelenoj prilagodbi nije rješenje ako ne govori i o održivom razvoju gospodarstva, uključujući ekonomski i socijalni stup. Dakle, smanjivanje regionalnih razlika, povećanje bogatstva naroda i osiguranje socijalne pravde za sve.